ime je Marko Varga i direktor sam tvrtke QBen, koju sam osnovao 2017. godine. Kada smo započinjali, nismo ni slutili da ćemo izgraditi ovakvu tvrtku. Počeli smo s idejom o pametnim klupama, ali naša vizija se vremenom širila i mijenjala. U proteklih 7 godina uspješno smo postavili svoje klupe po gradovima diljem Europe. Tajna našeg uspjeha u inovacijama leži u strasti prema kreiranju novih rješenja, koja olakšava i svakodnevni život. Motivaciju crpimo iz potrebe korisnika, ali i iz želje za stalnim pomicanjem granica. Naša misija i vizija su se mijenjale kroz vrijeme, ali ono što je ostalo isto je želja za kreiranjem proizvoda koji imaju stvarni utjecaj na ljude i zajednicu. Nema veće sreće u poslu od tima kakvog sam uspio kupiti, entuzijast do entuzijasta i stručnjak do stručnjaka. Svakog dana osjećam zahvalnost što imam priliku raditi s njima. Osobno sam se posvetio dizajnu i razvoju novih proizvoda, dok je Krunoslav Dumbović, naš tehnički direktor, preuzeo vođenje tehničkih operacija. Njegovo vodstvo omogućilo je meni da se u potpunosti posvetim kreativnim procesima i dizajniranju novih proizvoda. Dok je glavni inženjer, kolega Valentino Leš, zadužen za vođenje odjela razvoja. Svojom stručnošću, koja je impozantna, te posvećenost prema razvoju novih proizvoda, definitivno pruža budućnost QBena. Vodstvo nije samo upravljanje tvrtkom, već i stvaranje prostora za rast i razvoj svakog člana tima. Pozicionirali smo se kao vodeća tvrtka na europskom tržištu koja proizvodi urbanu pametnu opremu i uređaje namijenjene javnom prostoru. Autonomija, zeleno, obnovljivo i energetski prihvatljivo su pojmovi koje ćemo sve više morati uzimati u obzir. Ako želimo naprijed, kao društvo u vidu kvalitetnijeg i zdravijeg načina života. U razvoju proizvoda cilj je ideju pretvoriti u opipljivi model koji se kasnije može usavršavati i pretvarati u nešto puno kvalitetnije. Ova faza razvoja nam je iznimno bitna jer uključuje bitne stvari poput odabira proizvodnih procesa koji će se koristiti da se sam taj prototip, a kasnije i finalni proizvod proizvede, ili na primjer načine na koji ćemo taj proizvod montirati i način na koji će se taj proizvod koristiti. Kao inženjer fokusiram se na to da prototip zadovolji funkcionalne zahtjeve, dok također uzimam u obzir čimbenike poput troškova, proizvodljivosti, korisničkog iskustva i svega sličnoga tome. To je ravnoteža između kreativnosti i praktičnosti, jer prototip često, gotovo uvijek, postaje temelj za konačni proizvod koji kasnije plasiramo na tržište. Kvaliteta ne osigurava samo sigurnost i funkcionalnost, već također gradi ugled marke i povjerenje kupaca. Ovakav pristup kontinuiranog poboljšavanja pomaže nam da ostanemo konkurentni na tržištu. Naša misija je plasiranje inovativne urbane opreme oplemenjene tehnologijom koja se najčešće pogoni solarnom energijom kako bi naši proizvodi bili što zeleniji i maksimalno autonomni. Kvaliteta proizvoda prvi je postulat našeg poslovanja. Materijali koje najčešće koristimo su čelik, drvo, staklo, te kao posljednji involviran materijal s kojim se ponosimo je svakako beton. Mi u QBN-u posebno se ponosimo infototemima koji su najkompleksniji proizvod našeg asortimana. Posljednji razvijen proizvod posebno veseli, radi se o pametnoj pipi, no tu nikako ne zaostaju pametne klupe koje su sastavni dio i početak ove predivne priče. Kroz ovakva rješenja doprinosimo zelenoj tranziciji gradova, istovremeno kretajući se u smjeru digitalizacije putem interaktivnih uređaja koji djeluju kao moderne digitalne ploče. Mi smo jedna neumorna mašina koja strepi i ide samo naprijed. Naravno da to nije sve što ste vidjeli od nas. Pokazat ćemo još puno toga. Planovi za budućnost su ambiciozni. Želimo proširiti proizvodne i skladišne kapacitete te zaposliti dodatni stručni kadar, posebno u sektoru istraživanja i razvoja.
Potrebno je mnogo upornosti i strpljenja, ali zato svaki naš proizvod svjedoči o toj predanosti.